80% tamnjenja, 80% sunčevih zraka nas uhvati u svakodnevnim aktivnostima i to isto bi trebalo pojmiti. A treba dakle vrlo jako obratiti pažnju na to da bi se koža ljeti na neki način trebala jače hidrirati, treba prema koži ljeti biti nešto nježniji, trebalo bi jednom do dva puta tjedno raditi eksfoliaciju da se skine sva ta površina koja nastaje, ipak smo više u kontaktu, naša cijela koža koja je najveći organ je više u kontaktu sa ručnicima, plažom i ostalim nečistoćama, tako da bi to trebalo raditi, ne bi trebalo koristiti nikakva preagresivna sredstva, odnosno naša rutina bi trebala biti na neki način nježnija, trebamo biti blagi i treba kožu hidrirati iznutra i izvan. Nakon sunca, odnosno nakon izlaganja suncu, postoje različiti losioni koji na neki način umiruju kožu, koji nam djeluju kao da bi održavali tu svoju put i ostalo. Naravno da imaju svoju svrhu i treba ih koristiti, odnosno smatram da bi zapravo kožu na neki način trebalo njegovati što više. Ako je došlo, nažalost, do bilo kakvog eritema i ostalo, postoje naravno situacije koje se nažalost i dogode i u tom slučaju. Kožu bi trebalo hladiti, trebalo bi je na neki način njegovati što više, a ako je naravno te opekline su nešto jače, onda bi trebalo posjetiti svog obiteljskog liječnika i po potrebi dermatologa zbog uvođenja potentne dermatološke terapije koja će to isto smiriti. Što se tiče jogurta koji je tradicijski jako prisutan nakon sunčanja u našim podnebljima, on nema nikakvu zapravo dokazanu ljekovitost, osim činjenice što je hladno. Aloe vera da pače, ali moramo znati da bilo koji prirodni proizvod koji nanosimo na kožu koja je iritirana i oštećena, a iritirana i oštećena je nakon sunčanja i opeklina, može izazvati dodatnu alergijsku reakciju u smislu fototoksičnosti, tako da moramo biti vrlo pažljivi pri tome da na neki način čime njegujemo kožu koja je nažalost u tom trenutku oštećena sunčevim zrakama. Ono što je isto često susrećeno u svojoj svakodnevnoj praksi je da ljudi smatraju da će im visoki zaštitni faktor na neki način začepiti pore, te da se njihova koža nakon nanošenja zaštitnog faktora pokvari, odnosno da nastanu prištići, akne, miteseri i sl. Ono što je bitno je za naglasiti da viši zaštitni faktor ne znači začepljenje pora. Bitno je zapravo birati emulziju ili kremu ili gel za sunčanje koji je prilagođen vašem tipu kože. I ono što začepljuje pore nije visina zaštitnog faktora, nego druga popratna sredstva i odnosno kemijska sredstva koje su sastavni dio te kreme. Tako da bi zapravo trebalo mudro birati kremu, ako ne na dermatološku preporuku, sa zaštitnim faktorom koja je prilagođena vašem tipu kože i vašoj dobi. Isto tako vrlo često mi u ordinaciji zapravo ljudi smatraju da će krema koja je namijenjena za djecu, da je ona bolja za odraslu kožu. To je također jedan mit. Dakle, kreme sa zaštitnim faktorom za djecu su za kožu djeteta. Ove za odrasle su za odrasle i tu također treba napraviti jednu distinkciju, odnosno razbiti taj mit. Posebnu pažnju treba obratiti na fotozaštitu djece. Moramo znati da gotovo 80% štetnih UV zraka mi na neki način upijemo do 18. godine života. I ono kako dermatolozi često kažu, koža pamti, to je zaista istina, te ono što zapravo UV zračenje koje nam se dogodi do 18. godine života, vrlo često se u kasnijoj dobi za 2 ili 3 desetljeća ili 4 pokažu kao površinski karcinomi kože ili kao melanom. Dječja koža je vrlo osjetljiva. Djeca su nužno više na otvorenom i samim time su više izloženi UV zračenju. Za djecu je najbolje koristiti zaštitni faktor koji je namijenjen djeci, vrste sunblocka, tako da su oni na neki način potpuno mehanički zaštićeni, tako da se UV zračenje odbija od njihove kože.
Ono što je bitno je da djeca ispod 6 mjeseci uopće te kreme nisu namijenjeni koži ispod 6 mjeseci života, jer smatra se da djeca ispod 6 mjeseci života uopće ne bi trebala biti izložena UV zračenju. Tako da vrlo važno je obratiti pažnju na djecu, te ovo što sam već prethodno naglasila, ponavljati zaštitni faktor, mazati ih već u rano proljeće, te ih doslovno mehanički zaštititi od UV zračenja. Danas osim krema postoje različite fotoprotektivna odjeća, šeširi, majice i ostalo. Dakle, ima načina, a treba samo imati malo više volje i osviještenosti.